Idemo odmah do Markova trga gdje nas Mislav Bago čeka sa svojim gostom, predsjednikom vlade. Mislave, izvoli. Hvala puno. Predsjedniče, dobar dan. Dobar dan. Danas ste, predstavili svoj program za drugi mandat. Puno obećanja. Da li je to moguće financijski pokrit? Naš program Sigurna Hrvatska u svom fokusu ima građane. Ima njihovu sigurnu budućnost, njihovu zdravstvenu sigurnost, njihova radna mjesta, njihove plaće, njihove mirovine. To je bit ovoga programa. Ovaj program koncipiran je u pet temeljnih područja. Prvi koji se odnosi na njihovu socijalnu sigurnost, dakle sve ono što hoćemo kao stranka koja vodi na načela o kršćanskom načelu solidarnosti dati našim ljudima, na sve ono što želimo kao perspektivnu budućnost, želimo ekonomsku suverenost, dakle samodostatnost, želimo snažne institucije države, osnaženu državnost i globalnu prepoznatljivost. Što se tiče financija, pa valjda smo se mi pokazali zadnjih nekoliko godina kao vlada koja zna odgovorno upravljati javnim financijama. Prije i poslije korone, sad točno. Novaca nema, da li to znači da ćemo se zaduživati, dizati poreze ili ne? Mi idemo u daljne porezne rasterećenje. Ja sam siguran da ste vi proučili naš program. Dakle, vidjeli ste i smanjenje PDV-a na svu hranu s 25 na 13, poreza na dohodak s 36 na 30, s 24 na 20, poreza na dobit sa 12 na 10%. Sve poreze ste smanjivali, a s druge strane dajete obećanje povećanje mirovine. To negdje treba namaknuti. Da li to znači da ćemo se zadužiti ili ćemo novcima iz Europe to pokrivati? Dakle, ovako. Naši građani su vidjeli da je ova vlada pokazala kako država funkcionira u krizi pandemije COVID-19, koja je bila najveća kriza bez presedana u zadnjih 100 godina koja je pogodila svijet. Mi smo pokazali kako odabrati život, kako odabrati zdravlje naših sugrađana i imati svega 2200 zaraženih. Nažalost, 103 preminulih. Da nismo pravovremeno poduzeli te mjere, taj broj bi bio puno veći. Razgovaramo sa epidemiolozima. Ti brojevi bi bili da nismo učinili ništa u desecima tisuća. Istodobno smo izašli u susret i stali iza privatnog sektora, kao nikada nijedna vlada do sada, omogućili plaće za 550 tisuća ljudi u privatnom sektoru da bismo premostili što? Nezaposlenost. Toga više neće biti samo, od ovog prostite, mjeseca. Dopustite, molim vas, da objasnim našim sugrađanima, sugrađanima ono što je bitno. Jednostavno sam pitao kako ćete financirati svoj program. Doći ćemo do toga, ali važno je vidjeti kontekst. U ovakvom kontekstu, kad obranite zdravlje, obranite radna mjesta, pritom osigurate i obrtna sredstva povoljnim kreditima kroz HAMAG Bicro, a povrh toga, svo ovo vrijeme koristeći osnaženi, nikad jači međunarodni položaj, nikad bolju reputaciju prema međunarodnim financijskim institucijama, financijskim tržištima, domaćim i stranim, zadržale dvije agencije za kreditni rejting investicijsku razinu, evo prošlo je bila prošli petak. Razgovori koje vodimo sa Ursulom von der Leyen, sa cijelom Europskom komisijom, ne samo kao zemlja koja predsjedava, nego jedna od zemalja koja razumije što znači poluga europskih sredstava u ovakvoj krizi. Mi smo pokazali... To je prijedlog Europske komisije od 10 milijardi. To ne znači što će to biti sveto pismo. To je prijedlog koji će biti prihvaćen. Ja sam danas obavio... A nije vaš kancelar Kurz oduševljen sa tim prijedlogom? I s njim sam razgovarao danas i on ima razumijevanja. Ne radi se o lomljenju. Radi se o pronalasku kompromisa. Europska unija kao projekt, kao što je hrvatska vlada stala iza hrvatskih građana, mora danas stati iza država članica i za njihovih građana. Jeste sigurni da će taj prijedlog biti konačno tako prihvaćen? Plan gospodarskog oporavka će biti usvojen, novi financijski okvir će biti usvojen, a Hrvatska će po aktualnom prijedlogu, odnosno na proteklih 7 godina, kad smo imali 10,7 milijardi eura, imati više nego dvostruko. Imaćemo skoro, ako se ovaj prijedlog usvoji, 21,5 milijardu eura. Ali ćemo po prijedlogu Europske komisije i više izdvajati u proračun. To građani trebaju znati. Ali to nije sporno, ali ćemo toliko puno više dobiti. U redu da znamo. Pa u redu, ali naši su plusevi toliko velike da to čak znaju ovi najveći euroskeptici u Hrvatskom saboru. Znači temelj vašeg financijskog pokrivanja je iz Evrope. I oni oporbeni zastupnici koji su bili protiv članstva euro, sad su shvatili kako bi bilo dobro da smo u eurozoni u ovakvoj situaciji. Oni koji su protiv Europe uopće, sada bi također htjeli da ta evropska sredstva dođu. A ko njih može osigurati? Može samo onaj ko to razumije, ko zna, ko ima dobre kontakte
i ko će Hrvatskoj osigurati sigurnosnu mrežu. Evo, ako imate dobre kontakte, kako to da svog kolegu kancelara i Pučanina Kurca niste uvjerili nek tek iz drugog pokušaja da otvori granice prema Hrvatskoj za svoje turiste? Kojeg drugog pokušaja? Pa u konačnici Austrija je prvo otvorila granice, ali za odlazak u Hrvatsku nisu Austrijancima dopustili. Evo, vi ste danas razgovarali tek da ih mogu doći na ljetovanje u Hrvatsku. Nismo tek. Dakle, ako imate takve veze, mogli ste to riješiti u prvom mahu. Dakle, prvo, svaka je zemlja najprije išla prema onim zemljama koje su u neposrednom susjedstvu. I mi smo se najprije otvorili prema Sloveniji, kao što znate. Ja sam najotvorenija zemlja trenutno. Ja sam danas, zašto smo otvoreni? Zato što smo uspješni. Dakle, mi smo bili uspješni u suzbijanju širenja COVID-19. Kako Austrija prepoznala? Austrija je imala drugu situaciju i Austrija sa ponedjeljkom otvara granice. Sutra je na sjednici austrijske vlade odluka o tome. Mađarska će također učiniti istu stvar u petak. Danas sam razgovarao i sa premijerom Orbanom. Razgovarao sam i sa slovačkim premijerom Matovićem i sa češkim premijerom Babišem i sa predsjednicom komisije Ursulom von der Leyen, pripremajući se za idući tjedan za vijeće, a i za sutrašnju odluku vlade o zahtjevu za Europski fond solidarnosti o potresu. Kad ste razgovarali sa premijerom Orbanom oko otvaranja granice, ste razgovarali sa njim da prestane se naslikavati sa kartama Velike Mađarske? Jesmo, razgovarali i smo sve. I šta vam je rekao? Tražio sam vrlo jasna pojašnjenja o čemu se radi. Dakle, prvo, on je na neki način pojasnio i ovo što su već mađarska tijela pojasnila, da je riječ o krivoj interpretaciji. Dakle, Trianon za Mađare je značio jedan vrlo težak trenutak u njihovoj povijesti. Sve što oni govore na svojim komemoracijama ima svoju vrstu nacionalnu dimenziju. Ja sam pažljivo danas čitao govor. Ali se naslikavati i sa kartom Velike Mađarske, pa je rijeka Mađarsko more. Ne, polako. To je sada ovo što se prenosi. Dakle, oni su citirali jednu pjesmu da Mađari idu na more, ne u smislu da je Mađarska, da je rijeka Mađarska. Dakle, u svakom slučaju, nema nikakvih pretenzija, ja sam mu to dao do znanja, da takve interpretacije u Hrvatskoj stvaraju poteškoće, stvaraju probleme u odnosima. Mi te probleme ne želimo. On je vrlo jasno odbacio bilo kakve teze da ima bilo kakvu pretenziju prema hrvatskom teritoriju, prema nekakvim povijesnim aspiracijama. Toga ničega nema. Ono što je bila pozicija vrlo jasna, graditi dobrosusjedske i buduće odnose. To je sve ključ. U redu, ali imam osjećaj da ste puni razumijevanja kada se on naslikava na tim kartama, a na trećerazredne izjave srbijanskih političara bi veleposlanici bili pozivani na Zrinjevac na konzultacije. Naši su veleposlanici svaki put reagirali na bilo koje pitanje sa bilo kojom susjednom zemljom. Bila to Mađarska, Slovenija, Srbija, Bosna i Hercegovina. Isti kriteriji, isti ste imali. Imamo uvijek isti kriterij zaštite nacionalnih interesa. Dobro, sutra kad vam se predoči plan konzultanata, da li ćete već dobiti kolika je cijena INE ili će vam oni već predočiti praktički što da radite, da kupujete ili da ne kupujete? Taj sastanak je sutra, davat ćemo izjave nakon tog sastanka. Postoji mogućnost, ako vam predlože da ne kupujete INU, da i na to pristanete? Ili dakle, ćete... ako ste pročitali naš program, a siguran sam da jeste, vidjeli ste da idemo dalje sa tim procesom. Dakle, ta odluka je na političkoj razini donesena. Ovo pa i usprkos ako vam konzultanti kažu da vam je to neisplativo. To ćemo sutra znati. Sutra imamo taj sastanak. Ja vas pitam, ali ako vam oni napišu u stručnoj analizi da vam je to skupa igračka, vi ćete dalje inzistirati na kupovini? Ja ću o toj temi govoriti sutra, bez ikakvih sada hipotetskih odgovora na tezu o nečemu što ne znam što će sutra biti. Dobro, jeste doveli se u nezgodnu situaciju. Mađarima ste poslali poruku, mi to želimo kupiti. Pa oni sad diktiraju cijenu. Ne. Kako ne? Ako ja želim kupiti vaš stan, onda ćete vi nabiti... Nije ista stvar sa kompanijama. Dakle, to je vrlo kompleksan i zahtjevan posao evaluacije jedne tako velike kompanije, pogotovo u energetskom sektoru, u ovakvoj globalnoj situaciji. Ono što želimo vidjeti što nam stručnjaci koje smo angažirali za to sutra mogu reći, pa ćemo nakon toga izvijestiti javnost o daljnjim koracima. Ali ćete slušati stručnjaka ili ćete dalje insistirati na svojim obećanjima? To će biti podloga za daljnje političke odluke. Pa ako kažu ne kupiti, vi ćete kupiti. Ja mislim da vi niste konzultant. Mi ćemo sutra razgovarati sa ljudima koji su angažirani. Nemojte to kupiti, ali to skupa igračka. Ja nisam shvatio da je njihova zadaća da ne predlože, nego da predlože kako doći do onoga što smo im dali zadaću. I mi ćemo se onda zadužiti da idemo kupiti INA. Što se tiče tih daljnih odluka, mi ćemo donositi nakon što vidimo evaluaciju. Mislite da je pametniji novac ulagati u nešto drugo, a ne u INA, koja je postala samo distributivni lanac? Mi smo se pokazali u našem mandatu za naše građane, da smo u stanju osigurati veće plaće, veće mirovine,
veću minimalnu plaću, prosječnu plaću za 1150 kuna, 9 milijardi poreznih rasterećenja, 2 milijardi administrativnih rasterećenja. Gospodine Bago, dopustite da objasnim našim građanima ono što je važno. Ljudi vam mogu to donirati nakon korone. Donirati? Kako ili nagraditi vas na izborima. Sada se zemlja promijenila. Ljudi gledaju bitno drugačije. 500.000 ljudi koji primaju pomoć za koje država osigurava, oni više od ovog mjeseca neće imati. Oni gledaju sasvim drugačije neke stvari. Gospodine Bago, idemo mi sada ovako. Mi smo osigurali da radna mjesta budu sačuvana. Mi smo osigurali da naši ljudi u privatnom sektoru imaju plaće. Mi smo to politički odlučili. Mislim da ste sigurno primijetili da smo rekli da za one sektore koji budu i dalje u situaciji da im je teško, da se nije reaktivirala situacija, to su turizam, to je promet, to je ugostiteljstvo, to je različita industrija događanja i tako dalje. Mi ćemo za to osigurati sredstva. Pa imamo mehanizme. Prošli tjedan je bio na vladi jamstvo 95 milijuna eura za program SURE koji se multiplicira 4 puta. To vam je 3 milijarde kuna. Da li vam je prihvatljivo da plaćate hotelske lance da daju potporu radnicima, a da oni isto to vrijeme budu zatvoreni ovu sezonu? Nama su bitni naši radnici i naši ljudi. Država postoji zato radi njenih građana i dobrobiti građana. Ok, onda ćemo plaćati te radnike, a hoteli će biti zatvoreni. Upravo zbog toga, gospodine Bago, mi ćemo stvoriti preduvjete da od ove sezone izvučemo maksimum koji možemo. Kao što vidite do sada, ne samo da smo suzbili COVID-19, da smo uspjeli u namjeri otvaranja granica, omogućili aplikaciju preko koje ljudi bez problema mogu doći, otvaraju se i druge zemlje, cijela Europa se otvara. Da je fair prema poreznim obveznicima da mi plaćamo održavanje radnih mjesta u turizmu, a da ti isti hoteli budu ovo ljeto zatvoreni? Pa vidjet ćemo, oni koji hoteli koji se budu mogli otvarati, procjene da će se otvarati, će se otvarati. Ja nisam primijetio da je intencija naših ljudi na moru, ukoliko ljudi budu dolazili, da hoteli ostanu zatvoreni. Vjerojatno ste primijetili da još niko ne smanjuje cijene. To je vama... Cijene određuje tržište, ne mi. Pa znam, ali nenormalno je oni da neko ne smanjuje cijene, očekuju da ih država pomaže. Mislim, to nije... Ja mislim da će se prilagoditi ovim uvjetima. Dobro, ulazite u kampanju sa slučajem Rimac. Koju štetu vam političku nije nanio taj cijeli slučaj? Mi smo povukli vrlo brzo odlučne poteze. Razriješili smo i nju još nekoliko ljudi. Nakon toga su stranačka tijela na županijskoj razini povukla odluku o isključenju iz stranke. Nama je u interesu beskompromisna borba protiv korupcije. To je ključ. I ono što je meni žao, to sam i rekao danas, žao mi je da ove mjere nisu potrebale neko vrijeme, pa ako ima neko na vrhu te piramide, da vidimo gdje to ide i u današnjoj situaciji, u prošlosti. Ali šokantna ta hobotnica po tolikim ministarstvima. Pa gledajte, mislite, ako ima neko kome je možda najteže bilo shvatiti da se tako nešto odvija, dok se mi borimo za radna mjesta, dok se borimo za suzbijanje zaraze COVID-19, dok osiguravamo sredstva od 22 milijarde kao sigurnosnu mrežu za iduće godine da neko radi ovakve stvari. To se dogodilo, odgovornost je osobna, oni koji trebaju odgovarati će odgovarati. A ja očekujem isto tako... Ja isto očekujem tako da se unutar DORH-a, policije i suda utvrdi ko su ti iz službi koji probijaju ovakve mjere. To je ono što je jako bitno radi povjerenja u sustav i radi povjerenja u njihov posao. Jeste li zažalili kad se ovo sve dogodilo što ste uopće imenovali za državnu tajnicu? Pa u ovom trenutku sigurno da. Ali to tada niko nije mogao znati da bi se ovako nešto moglo dogoditi. A zašto su svi ili pritvor ili su razriješeni, zašto niste razgovarali sa ministricom Vučković da se pokrene postupak smjene čelnog čovjeka Hrvatskih šuma? Čovjek radi normalno, on je tamo na optužnom prijedlogu. Situacija je bitno drukčija tu. Kao što vidite, je drukčija. Prosite, on je isto bio priveden, sudjelovao ili nije sudjelovao? I on je nakon toga odmah pušten, dao je svoje očitovanja. Bilo bi dobro, recimo, da ste vi kao televizijska kuća vodili računa da ne objavljujete vijest da je čovjek na nekom videu, a nije. To će tek se utvrditi i na policiji. Čovjek nije na tom videu. To vi ne znate, nije. Ne, to mi znamo. To mi znamo da nije na videu. Znamo jer smo provjerili. Imate informacije iz policije? Ne, dobili smo očitovanje od gospodina, je li on to, on kaže da nije. To će policija zvati, ali vi se sad bavite istragama policijske. Ne, ne bavim se istragama, samo kažem da moram imati provjerene informacije. Ali čovjek, vama je normalno da onda on i dalje radi tamo. Razlika je. A istraga se vodi i protiv njega. On nije dužnosnik, gledamo detaljno o čemu se radi. U ovom trenutku nije bilo razloga za njegovo razrješenje. Hoće li se pokrenuti postupak njegova razrješenja? Ja znam kako funkcionira skupština. To ćemo vidjeti. I on može normalno sjediti tamo.
Pa kažem vam, to će ovisiti o daljnim koracima. Hoćete zbog toga biti kažnjeni na izborima? Korupcija je uvijek bila, nažalost, sigurno da ne. Dakle, ova vlada i u našem mandatu, idemo sad to još jednom ponoviti da te etikete ne bi slučajno ostale na nama. Dakle, imate tu neku tezu oporbe od nekakvih 14 ministara koji su otišli. Ajmo sad to objasniti. Zašto još jedan put hrvatskoj javnosti. Ajmo ovako. A zašto su otišli ako nisu krivi? Ko je u ovom trenutku od tih ministara, osim jednog, u bilo kakvom procesu? Niko, gospodin Kuščević, ali zašto ste... Ali da li je itko osim njega i to za nešto što je bilo prije mandata ove vlade? A zašto ste se onda riješili? Pa sad ću vam reći. Zato što se mogli dopreti percepciji javnosti. Zato što smo toliko osjetljivi da i aluzije na korupciju stvaraju lošu sliku vlade i lošu sliku stranke. Vi ste ih zbog percepcije skinuli. I ti su ljudi otišli, a mi smo nastavili raditi za Hrvatsku i za hrvatske građane. A sad mi kažete da većina tih ljudi nije kriva. A makli ste ih zbog percepcije. Ne samo to, nego protiv tih ljudi u ovom trenutku niti jednog nije pokrenut bilo kakav postupak. Ali dopustite još nešto. Ali u redu. Četiri ministra Mosta su otišla mojom voljom. Ali zašto ste ih onda maknuli ako nije bilo tada? Četiri ministra Mosta su otišla mojom voljom. Jedan ministar je zarotiran tada kad smo presložili većinu. Jedan je otišao svojom voljom. Jedna je otišla na bitno važniju hrvatsku funkciju, ja vas pitam, funkciju u Evropi nego što je ova. Jedna koji je otišla zato što smo se dogovorili da u ovom trenutku prepusti mjesto nekom drugom. Samo je bilo nekoliko situacija... Zbog percepcije situacija... ste ljude žrtvovali da odu. Gledajte, ja živim u politici i vi pratite politiku jako dugo. Ono što sam ja vidio u mandatu ove vlade, ovoliko pritisaka, ovoliko destruktivnih napora, ovoliko nastojanja da se sruši vlast, da se sruši stabilnost, da se onemogući zdravi gospodarski rast, da se onemogući put koji smo mi radili, je bio toliko snažan... da ste se, niste mogli dobiti pritiscima da te ljude zadržite. Mi smo bili slabi. Mi smo bili toliko jaki da smo odradili cijeli mandat, svjesni da nam na jesen možda može doći novi val COVID-19 i da hoćemo novo povjerenje, novi legitimitet hrvatskih građana onda... Jeste svjesni kada da respiratorne time plašite građane bolesti, sa drugim valom? Dopustite. Da respiratorne bolesti poput COVID-19 su najmanjeg intenziteta u ljetnim mjesecima. I zato smo htjeli, upravo radi toga, da bismo omogućili da iduća vlada, a siguran sam da će to biti naša vlada za drugo poluvrijeme sa ovakvim programom i ovakvim postignućima, dobije povjerenje sada da se možemo nositi sa gospodarskim oporavkom za budućnost. To je odgovorna politika onoga tko upravlja kvalitetno za dobrobit hrvatskih građana. I onda se zbog percepcije riješite svojih ministara. Pa vi ste jako dobro pratili tu situaciju. Ja vama to ne moram tumačiti. Pa sad ste mi zapravo rekli da se ti ljudi nisu krivi, a vi ste ih zbog percepcije maknuli. Pa dokažite mi, gdje su ti procesi? Ali pa zašto ste ih onda maknuli ako su... Pa sad sam vam to rastumačio. Zbog percepcije? Pa gospodine Bago, mi živimo u političkom svijetu gdje se kreiraju nekakve ti ljudi potpore, su žrtvovani i ti ljudi ankete. Su obilježeni zapravo njihove karijere. Ne, nismo ih ni hoćete žrtvovali. Reći da se nismo Gabriela Žalac može vratiti u politiku i da će se vratiti? Pa gledajte, ja ne vidim ne samo ministrica bivša koju ste spomenuli, nego bilo ko drugi. Što se to pokrenulo? Gdje? Osim za jedan slučaj prije mandata ove vlade. Pa da, ste ih zbog percepcije maknuli. U isto to vrijeme vama većinu čuva čovjek koji ima optužnice i kojim se sudi u Zagrebu. A gledajte, ja bih se onda sad mogao postaviti tezu drugčije da građani pitaju. Ako tu nema ničega, čemu onda tolika fama u nekim trenucima intenzivne trešnje? Onda ih branite do kraja. I stojite iza njih. Ne samo da sam ih branio, nego smo branili sve ono što je bilo normalno. Ali svaka aluzija na korupciju... A da ste ih branili, bili bi onda da vas vaš tim. U ovakvom hrvatskom društvu svaka aluzija na korupciju je negativna. Mi smo tako visoki standard postigli. Ja bih volio da se jednako tako tretiralo neke ranije vlade. U redu, ali... Neke druge niste stranke. Niste zbog percepcije maknuli. Ali ista ta percepcija. Vama je partner Milan Bandić. Vas to ne smeta. Mislite da nećete zbog toga biti kažnjeni? Ja sam siguran da ćemo mi dobiti ponovno povjerenje hrvatskih birača zbog svega onoga što smo učinili, zbog programa koji je kvalitetan za budućnost, zbog ponude hrvatskim građanima. Naš najveći saveznik na ovim izborima su hrvatski građani koji znaju da su zdravi. Ali jučer vam je Milan Bandić. Znaju da su dobili sredstva za privatni sektor kojem drugi niko nije dao, nego smo ih dali mi. I znaju da imaju vladu koja će im na međunarodnoj razini osigurati takvu sigurnostnu mrežu da nećete koja će biti toliko dobra i toliko snažna da će gospodarski oporavak Hrvatske biti snažni zbog angažmana naše vlade. Zagrepčani ste. Mislite da nećete biti kažnjeni zbog suradnje koju imate s Milanom Bandićem? Što se tiče Zagrepčana, dakle ja sam Zagrepčanin, rođen u Zagrebu, ovo je moj grad. Sutra ćemo podnijeti zahtjev Europskoj uniji
za zahtjev Europskom fondu solidarnosti za štete od potresa koji je počinjen. Znate kolike su štete koje su napravili, procjene šteta koje su stručnjaci napravili? 46 milijardi. Ne, 11,5 milijardi eura. I to, 11,5 milijardi eura. I vama je 2 mjeseca trebalo da podnesete eura. Zahtjev. Gospodine Bago, znate li vi koliko vremena treba, koliko stručnjaci moraju raditi da procjene štete na preko 23.000 zgrada u centru Zagreba? Mislite da se to radi preko noći? Gospodine Franković, Albanija je u 2 mjeseca nakon potresa organizirala donatorsku konferenciju i skupila milijardu eura. To nije točno. Sad ću vam nešto reći. Dakle, donatorsku konferenciju između ostaloga za Albaniju pomogla je i Hrvatska. Ne samo time... A šta niste kao predsjedavajući uspjeli probirati nešto? Dopustite da mi nešto tu sada pojasnimo i vama očito, ali i hrvatskim građanima. Meni je sve donatorske, jasno. Ne, nije vam sve jasno jer ne poznate ovaj dio. Donatorske konferencije, za zemlje članice se ne rade. To je prvo. Ne rade se. Nema donatorskih konferencija za zemlje članice. Zbog toga i postoji Europski fond solidarnosti. Mi smo istovremeno dali angažman sa Svjetskom bankom, ugovor od 200 milijuna. Sa Europski fond solidarnosti sutra ide zahtjev. Tu možemo ciljati na otprilike 600 milijuna. Istodobno, rebalans proračuna za pomoć interventnu, pomoć krovovi, zabatni zidovi, dizala, dimnjaci, kondenzacijski bojler. A ta teza o tome da li je zakon preduvjet ili ne za obnovu je lažna teza. Oprostite, ona ne stoji. Ako živite u centru i ako su dimnjaci pokvareni, neće vam niko popravljati dimnjak bez statike. Ne radi to zakon, gospodine Bago. To radi interventne mjere koje smo dali sredstva. Da li vam je sad žao što niste politički autoritet iskoristili da se donese zakon pri raspuštanju? Ne. Dakle, ja ne prihvaćam tu tezu o zakonu kao preduvjetu za obnovu. Ona je lažna teza. Je, ona je lažna. A čija je to teza? Dokažite mi zašto ne možete obnavljati bez zakona. Dajte mi jedan argument. Jel živite u kući ili stanu koji je oštećen? Dajte mi jedan argument što zakon tu rješava u odnosu na interventne mjere za ovo što smo napravili. Plus najamnine. Hrvatska demokratska zajednica, za razliku od drugih stranaka, je 1.100.000 kuna dala u Fond za obnovu Zagreba. Vlada se odrekla svojih plaća za ožujak u Fond za obnovu Zagreba. Saborski zastupnici HDZ-a su se odrekli svojih plaća za obnovu Zagreba. Sve je to novac poreznih obveznika. I mi ćemo obnoviti Zagreb. To je element koji je jedan od 10 ključnih točaka našeg programa. Možete li u svoje vladi zamisliti i Milorada Pupovca, i Predraga Štromara, i Miroslava Škoru? U parlamentarnoj većini koju ćemo formirati nakon izbora bit će oni ljudi koji će podržati naš program, koji će podržati temeljne odrednice razvoja Recimo to Hrvatske, te tri osobe. Onako kako smo ih mi napravili. Moji saveznici na ovim izborima i saveznici HDZ-a su hrvatski građani. To je ključ. Škoro i Pupovac, da li oni mogu biti u vašoj vladi? Dakle, gospodin Škoro se, kao što ste vidjeli u predsjedničkim izborima, pokazao kao sjajan saveznik SDP-a. Toga se sjećate. Ako neko kaže u drugom krugu gdje možete birati između 1 i 2, birajte 3. Znači, ili ako ne računate na njega. I ako njegovi tadašnji partneri iz Mosta kažu biračima križajte listiće, da li mislite da je to konstruktivan pristup neke desne, konzervativne opcije koja bi trebala biti bliska HDZ-u? Znači da Škoro ne... Da li su se oni pokazali kao partneri SDP-a? Ja vas pitam. Na Škoru odgovorio. Ne računate? Ja sam odgovorio sad. Pa s kim ćete onda? Idemo po povjerenje hrvatskih građana, a nakon toga ćemo kao pobjednici na izborima formirati vlast. Jeste zadovoljni sa držanjem predsjednika ili mislite da navija u kampanji? Bilo bi mu dobro da poštuje Dan državnosti, to bi bilo jako dobro, da poštuje hrvatsku himnu. Mislim da bi na taj način imao malo veće povjerenje hrvatskih birača, a i bolji rejting. Mislite da će navijati u ovoj kampanji? Mislim da sam bio vrlo jasan. Kako vi uopće funkcionirate? Vjerojatno samo telefonom ili od obljetnice do obljetnice? Funkcioniramo onako kako je to predviđeno sukladno Ustavom i zakonom. Dobro. Zadovoljni ste, pretpostavljam, što vas je kopirao prošle godine. Ste vi poslali vijenac na sutjesko ove godine posli zaslanika, ali ste barem u tome zadovoljni da slijedi vaš put u nečemu? Pa vidim da se sada ohrabrio, dok je bio premijer, nije imao hrabrosti za to. A za razliku od ove godine, prošle godine je Savez antifasističkih boraca Hrvatske bio organizator te komemoracije. Vi niste poslali vijenac ove godine? Ove godine komemoracije nije ni bilo i nije bilo ni poziva. I niste imali potrebu poslati vijenac? Kažem vam da nije bilo ni komemoracije ni poziva. Pa mogli ste ako ste prošli od ove godine. Nije bilo ni komemoracije ni poziva, gospodine Bago. Ne, nije ništa nezgodno. Što se tiče stavova,
prema Drugom svjetskom ratu, stavova prema antifašizmu, stavova prema temeljima Hrvatske države, Domovinskom ratu, i ja osobno i ova vlada i HDZ ne može biti jasni. Nakon 4 godine ovdje imali nešto što ste željeli, niste napravili. I zbog čega vam je žao? Pa mislim da smo napravili izrazito puno za Hrvatsku. Ono što mi je žao, žao mi je da možda nismo napravili veći iskorak u smanjenju polarizacije hrvatskog društva, smanjenju isključivosti, sankcioniranju govora mržnje, stvaranju klime malo optimističnije, a ne defetistične koju mnogi akteri stvaraju. I tu je ta ključna razlika. Ovi izbori su sada izbor između gospodina Bernardića kao svojevrsnog eksperimenta i mene kao kandidata za premijera, ili pak ovih opcija koje pretendiraju odvesti Hrvatsku gdje? Nazad. Što ako ćete s tim eksperimentom morati surađivati nakon izbora? Mi ćemo pobijediti na ovim izborima, u to sam uvjeren. Osjećamo se dobro, imamo sjajan program, imamo postignuća, ljudi znaju na koga se u teškim situacijama mogu osloniti. Vidjet ćemo to 5. srpnja, gospodine Plenković. Vidjet ćemo, siguran sam. Hvala vam puno i puno sreće u kampanji. Hvala vama. Bio Andrej Plenković, intervju, posljednji premijerski intervju prije odlaska na turneju po Hrvatskoj i u potrazi za još jednim mandatom. Ako uspije, bit će nakon Ive Sanadera drugi predsjednik vlade koji je dobio potporu građana da vodi hrvatsku vladu. S premijerom Plenkovićem razgovarao je Mislav Bago.